Dobar dan, dobrodošli na Večernji TV. Nekad se govorilo, kada Podravka zakašlje, čitava Podravina biva prehlađena. Naravno, danas Podravka odavno je prerasla regionalni značaj. Podravka nije samo vodeći hrvatski poslovni sustav, već međunarodni poslovni sustav i kompanija koja zapošljava preko 6000 ljudi, radi godišnji prihod iznad 5 milijardi kuna. Prisutna je sa svojim poslovnim subjektima u 16 zemalja svijeta. Podravkini proizvodi prodaju se na 70 i više preko 70 tržišta. Naravno, ali kad spomenemo Podravku, prva asocijacija u javnosti je hrana. Hrana je proteklih mjeseci, zapravo godinu i pol dana u fokusu javnosti zbog naglih porasta cijene i inflacije. O tome, ali i o poslovnim rezultatima Podravke, kao i gospodarskoj stvarnosti, razgovaramo danas sa našom gošćom, gospođom Martinom Dalić, predsjednicom uprave Podravke. Dobar dan, dobrodošli. I za vas je, iako izazovna, vrlo uspješna, sudeći po poslovnim rezultatima, uspješna poslovna godina. Pa istina, godina je bila puno teža i izazovnija nego što smo u stvari na početku ili u vrijeme kad su se radili poslovni planovi za prošlu godinu uopće mogli misliti. Naravno, središte tog najvećeg izazova i najvećih poremećaja u prošloj godini je bio rat u Ukrajini, koji je na određeni način značajno promijenio tržišno okruženje kroz sve ove efekte o kojima vrlo intenzivno se govori u javnosti proteklih mjeseci, kroz rast cijena sirovina, energije, nesigurnosti u prometu, međunarodnom i kontejnerskom prometu. Tako da posredni i neposredni učinci rata u Ukrajini su svakako na naše poslovanje bili negativni. Međutim, evo, osobno veliko mi je zadovoljstvo što mislim da smo na brojne od tih izazova našli dobre odgovore, da smo im se na određeni način dobro se sa njima nosili i mislim da to potvrđuju i rezultati. Prema izvještaju, te tri kategorije vanjskih troškova, energenti, cijena ambalaže i cijena sirovine za proizvodnju preradu hrane, su porasli preko 24%, znači ukupno četvrtinu je to de facto naraslo. Vaši rezultati su M porast prihoda, M je gotovo 20% operativna i neto dobit. Kako ste uspjeli kompenzirati te vrlo visoke troškove? Da li ste optimizirali unutarnje resurse, unutarnje procese? I ujedno ste i investirali znatno više nego prijašnjih godina. Pa rekla bih, u Podravci se puno radimo i puno radimo, da se tako izrazim, na svim frontovima i na poboljšanju unutarnje efikasnosti, na smanjivanju unutarnjih troškova kako bismo kompenzirali ovaj cjenovni udar koji je došao od sirovina, ambalaže i energenata. Nastojimo biti što je moguće aktivniji na tržištima, tražiti nove prilike za prodaju, tako da u prošloj godini mislim da treba istaknuti da se prodaja prema gastro kupcima, institucionalnim kupcima je porasla više od 40%. To je bio recimo jedan od najznačajnijih prodora i najznačajnijih dodataka na tržištu. I naravno, ove investicije koje spominjete, one su sastavni dio naše strategije, strateškog plana koji je usvojen u 21. a usmjeren je na tehnološku modernizaciju koja bi trebala povećati konkurentnost i naravno smanjiti troškove proizvodnje i na povećanje energetske učinkovitosti Podravke. Tako da mislim da smo sva ta tri područja dosta dobro u prošloj godini uskladili i ono što je meni posebno i osobno vrlo važno, uspjeli smo u prošloj godini u tim ne baš najpovoljnim tržnim okolnostima povećati plaće. Plaće smo povećavali dva puta i na taj način osigurali da u uspjehu kompanije sudjeluju svi zaposlenici, svi radnici,
Plaće su povećavane i u Podravci, i u Mirni, i u Belupu. Isplaćivali smo i određene dodatke radi lakšeg savladavanja posljedica inflacije, a to su onda primili i radnici koji rade u inozemstvu. Tako da jedan... Koliko su rasle plaće prosječno za prošlu godinu? Prosječno u prosincu, prosječna plaća radnika na tarifi bila je 14% veća nego u prosincu 2021. A na povrh neto plaća mi mjesečno isplaćujemo i neoporezive dodatke sukladno pravilniku o porezu na dohodak gdje je moguće dio isplate isplatiti neoporezivo. Mi to radimo u mjesečnim redovitim obrocima, tako da su primanja, znači i plaće i ti neoporezivi iznosi rasli 18%. Dobro, daleko iznad stope inflacije prošle godišnje. Pa bio nam je to cilj da očuvamo standard građana, a s jedne strane pretpostavljam da je i veliki pritisak na radnu snagu, odnosno nedostatak radne snage. S tim se suočavaju i mnogi poslovni subjekti u Hrvatskoj, pretpostavljam i Podravka. Pa istina. Nekada prije nekoliko godina glavna u stvari priča, da se tako izrazim, i puno se diskutiralo o tome, o visokoj nezaposlenosti i o projektima koji otvaraju radna mjesta. Mi smo iz te situacije kao gospodarstvo, ali i Podravka kao tvrtka, došli u stanje gdje postoji nedostatak radne snage. I to ne samo kao generalna pojava nedostatka radne snage, nego je to naročito vidljivo na pojedinim strukama. Tako da podizanje plaća je ne samo pitanje usklađivanja životnog standarda, ali i nužna poslovna mjera kako bismo sačuvali najbolje stručnjake, i pritom ne mislim samo na VSS, nego stvarno stručnjake različitih profila kroz cijelu vertikalu. Međutim, u Podravci podizanje plaća nije samo pitanje borbe protiv nedostatka radne snage, nego su i relativno prosječne plaće u Podravci bile niže nego što barem sadašnja uprava Podravke misli je primjereno za kompaniju takve veličine i značaja. Tako da smo kroz ova podizanja plaća i prošle i pretprošle godine nastojali ukloniti i tu vrstu dispariteta. Koliko je ovaj rezultat zapravo pitanje povećanja, organskog povećanja prodaje proizvoda, koliko podizanja cijena? Naravno, i vi ste dizali cijene pod pritisnuti situacijom i pritisima nabave sirovine, ali i ostalih troškova koje smo spomenuli ranije. Jesmo. Dizali smo cijene prošle godine jedan put u srpnju, neposredno pred turističku sezonu. Međutim, ovaj rezultat je kombinacija, ja bih rekla, barem tri faktora. Dizanjem cijena kompenzirali smo u stvari u jednom dijelu ovaj rast troškova, jer troškovi proizvodnje su nam porasli nešto više od 340 milijuna kuna, za oko 75 milijuna kuna je porasla masa plaća, dakle rast troškova je iznosio više od 400 milijuna kuna, dobit je ostala ista. Dakle, taj rast troškova jesmo u jednoj mjeri kompenzirali podizanjem cijena. Koliko su cijene u prosjeku rasle? Pa prošle godine na hrvatskom tržištu u sedmom mjesecu u prosjeku dizali smo cijene između 5 i 7%. Drugi način kako smo se borili sa tim troškovnim udarom... Znam da su u Mađarskoj cijene digli malo više. Na različitim tržištima za različit postotak. Zato što dizanje cijena na različitim tržištima u stvari je posljedica načina na koji se je rast troškova odrazio na portfelj koji se na tim tržištima prodaje, uključujući troškove transporta. Ono što želim reći, da to dizanje cijena koje je bilo u prošloj godini nije imalo za cilj podizanje dobiti kompanije, nego je u stvari imalo za cilj kompenziranje ovog troškovnog udara koji jednostavno nije se mogao u cijelosti kompenzirati internim resursima. Dakle, zadržavanje dobiti na razini 2021. pridonijelo je dizanje cijena,
ali je tu niz internih ušteda kroz upravljanje proizvodnjom radi smanjivanje troškova energenata, aktivna nabava, zalihe, elektroničke aukcije, racionaliziranje troškova marketinga. Naravno, radilo se i na povećanju prodaje. Ovi već spomenuti specijalni kanali prodaje, odnosno gastrokupci, institucionalni u Hrvatskoj i Sloveniji, oni su povećali prodaju koja, do iznosa koji čini 40% rasta našeg prihoda. Često spominjete gastrokupci, odnosno to povećanje prodaje u tom kanalu. Znači, da. Ako dobro iščitavam, je li to neka promjena strategije ili smjera da se više oslanjate na turizam kao jednu multigranu gospodarsku Hrvatsku i zapravo cijelo hrvatsko gospodarstvo znatno ovisi o tržištu kroz turizam. Pa, da li sad tu Hrvatska, isto Hrvatska je očigledno turistička zemlja. Podravka od turizma u stvari ima koristi na dva dijela. U dva dijela. Jedan je naravno kroz povećanu prodaju u maloprodajnim kanalima tijekom turističke sezone, a drugi je u stvari u direktnoj prodaji i suradnji na različite načine sa kupcima koji su direktno vezani uz turizam. Taj drugi dio u Podravci u stvari bio malen, premalen i barem ja mislim nedovoljno razvijen u odnosu na veličinu turističkog potencijala Hrvatske. Retail, maloprodajni kanal, ostaje naravno naš najvažniji prodajni kanal, ali ono što smo počeli graditi u 2022. što ćemo još intenzivnije graditi u sljedećem razdoblju je razvijanje te direktne suradnje i direktne prodaje na način i u oblicima koji je drugačiji od maloprodaje, kako bismo bili snažnije prisutni u našoj turističkoj industriji i kako bismo se pokazali i dokazali kao vrlo pouzdan partner turističkoj industriji. Dobro, da, što je konačni cilj i ukupni benefiti za hrvatsko gospodarstvo u cijelosti. Da ne prodajemo talijansku rajčicu, nego domaću, odnosno... Pelate. Turistička industrija, hoteli, restorani, različiti turistički objekti, oni se također suočavaju sa nedostatkom radne snage. I to je u stvari veliki problem. Stoga tu vrstu poslovanja nastojimo razvijati na način da pokušamo ponuditi turističkoj industriji rješenja. Mi smo proizvođač hrane i kad govorim o razvoju tog segmenta poslovanja, onda u stvari govorim o suradnji na način da Podravka kao industrijski proizvođač hrane je ponudi tim partnerima na način koji će njima smanjiti potrebu za radnom snagom, smanjiti im neke troškove i u biti učiniti da im je jeftinije određenu vrstu obroka kupiti od Podravke nego ih pripremati sami. Jasno. Mene uvijek zanimalo, nigdje nisam mogao taj podatak iščitati, uzmimo na primjer Čokolino, jedan od najpoznatijih podravkinih proizvoda. U bazi Čokolina je pšenica. Na domaćem tržištu pretpostavljam ne možete zadovoljiti sve svoje potrebe za volumen proizvodnje jednog takvog proizvoda. Da li ta pšenica dijelom dolazi iz Ukrajine, odnosno iz onih žitnica koji su sad po nekakvim ratnim blokadama, uvjetima i tako dalje? Je li to bio nekakav razlog povećanja tih cijena? Što se tiče proizvodnje čokolina, on se proizvodi iz krupice koja se melje iz pšenice koju mi nabavljamo u Hrvatskoj. Uh-huh. Međutim, mehanizam kako se rat u Ukrajini prenio na rast cijena pšenice je sasvim drugi. To je generalni rast cijena pšenice na cjelokupnom i evropskom i svjetskom tržištu. To znači da ljetos kada smo kupovali pšenicu, onda smo je platili po cijeni koja je bila dvostruko veća nego cijena koju smo platili 2021.
i mi tu i još uvijek imate. Tako je, i mi tu pšenicu kupljenu u vrijeme žetve imamo u našim silosima. U Podravku u Koprivnici ima veliki silos i veliki mlin i mi iz te pšenice obavljamo i proizvodimo sve proizvode u koje se ugrađuju pšenični sastojak, dakle i brašno i druge proizvode u koje idu neki derivati pšenice. S obzirom da su skladišta puna, pretpostavljam da ništa neće biti od smanjivanja cijena, ali to je iluzorno i očekivati zapravo. Kao makroekonomist bi to mogli procijeniti ili predvidjeti da bi cijene mogle pasti, kao što mnogi priželjkuju, ali svi upozoravaju da će cijene ostati na ovoj razini. Pitanje je samo kojim tempom će rasti, da li će se inflatorni pritisci ovoga smanjiti ove godine. Koje su neka vaša očekivanja po tom pitanju? Pa ono što bih ja rekla je da će se tijekom godine nastaviti dešavati ono što sada već vidimo, a to je da rast cijena u nekom međugodišnjem mjerenju lagano usporava. Prošle godine je, znači, u prosincu rast cijena bio 13,5% negdje, sad je to već manje od 12. Očekujem kako će godina odmicati, da će taj rast cijena biti sve manje intenzivan, ali na razini godine cijene će biti veće nego što su bile prošle godine. Ako ne dođe do nekog potpuno neočekivanog smjera razvoja događaja sa nečim na tržištu ili od rata u Ukrajini, to smirivanje rasta cijena očekujem da bi se trebalo nastaviti. Ne znam i ne bih rekla da je realno očekivati pad cijena, odnosno minus, jer isto tako treba uzeti u obzir da dugo razdoblje od nekih 10 godina u kojem su cijene bile stabilne, nula ili čak negativne, u kojem je novca bilo puno, u kojem su kamatne stope bile negativne, to je razdoblje završilo. Završilo je na jedan ovako vrlo eksplozivan i neočekivan način. Tako da ono što je pred nama, mislim da je smirivanje rasta cijena i vraćanje u neku normalnu dinamiku, ako ne bude bilo kakvih iznenađenja. Znamo, cilj Europske centralne banke je dovesti rast cijena na 2% godišnje. Mislim da to još u 23. Neće biti slučaj, ali dobro je da postoji taj generalni trend usporavanja rasta. Podravka neće biti poreznik, obveznik poreza na ekstra profit. Dobit Podravke je rasta oko 19,5%, čini mi se. Znači, to je ono ispod granice i još usporedbi sa prijašnjih koliko 4 godine. Pa i o toj... Znači, malo upada u oči, baš te ono na granici. Ne. Dakle, za razumijevanje da li će Podravka biti obveznik ili ne, u stvari treba prvo reći da svi ovi rezultati o kojima mi govorimo su rezultati Podravka grupe. To znači Podravke DD i svih ovisnih društava kojih je Podravka 100% vlasnik. Ona su ovisna društva kroz koja mi poslujemo u inozemstvu. To su naše proizvodnje u Sloveniji, žito, proizvodnje u Češkoj i to je naravno i farmaceutska industrija Belupo. Podravka DD kao pravna osoba koja je porezni obveznik u Hrvatskoj, ona čini nešto manje od 50% prihoda Podravka grupe. I ona je ta, Podravka DD, koja bi bila potencijalni porezni obveznik. Međutim, njezini rezultati, njezine performanse Podravke DD same nisu takve da bi bila obveznik poreza zbog toga što i dio prihoda, a naravno i dio dobiti, dolazi od izvoza. Podravka 70%. Kao grupa 70% svojih prihoda ostvaruje na izvoznim tržištima. A izvoz bi trebalo subvencionirati, a ne ga oporezivati. Mala šala. Kako kao zagovornica slobodnog tržišta tumačite ovaj sve prisutni sada državni intervencionizam u poglavito u ovom segmentu ograničenja cijena, maloprodajnih cijena određenih proizvoda, od energije
pa do, ne znam, mlijeka? Pa poremećaji koji su na tržištu nastali za vrijeme COVID-a. A onda kada su se malo počeli smirivati je došao rat u Ukrajini koji je opet razbuktao tržišne poremećaje do iznimno visokih razina. Jesu jedna vrsta ekonomskih događaja koji zahtijevaju jedan aktivan pristup države kao najvećeg igrača u svakoj ekonomiji. I to je u stvari i centralna zadaća i obveza države, jer ona ima tri funkcije, alokacijsku, redistributivnu i stabilizacijsku. Dakle, kada nastaju snažni i dramatični poremećaji na tržištu, onda u kontekstu te stabilizacijske funkcije država treba na određeni način intervenirati. Uvijek se naravno postavlja pitanje kako i na koji način to čini. I ono što bih ja kao ekonomist rekla, način na koji to čini treba biti što je moguće usklađeniji sa funkcioniranjem tržišnog mehanizma. Država ima svoje instrumente, poreze, rashode, subvencije i ono što bi bilo idealno i poželjno je činiti tu intervenciju da se ne lomi tržišni mehanizam. Različite države u tih zadnje 3-4 godine su reagirale na različite načine. Mislim da je u našem slučaju vrijeme u kojem se intervencija činila i u COVID-u da se očuva gospodarsko tkivo i sada u odnosu na snažan rast cijena energenata je bio opravdan razlog da se država tu uključi. Finese, kažem, ono što ja kao ekonomist mislim da način provedbe tih intervencija uvijek mora biti takav da se tržišni mehanizam lomi što je manje kako moguće. Kako bi to ocijenili Hrvatski? Ne radi tržišnog mehanizma, nego u stvari radi posljedica koje se mogu pojaviti u gospodarstvu kada sve to prođe. Pa mislim da je u nas napravljena jedna, kad gledam obje te slike, i COVID i sada cijenu energenata, mislim da je napravljena kombinacija mjera koje jesu u značajnoj mjeri bile tržišno usmjerene. Ono što bih u sadašnjem trenutku rekla, voljela bih da država više koristi instrumente porezne politike, a to je kroz visinu naročito poreza na dohodak, jer... Čovjek smatrate da je rad fiskalno preopterećen? U ovome radu nas je značajno fiskalno preopterećen, međutim u ovom trenutku mislim na upotrebu instrumenata porezne politike koji bi u stvari omogućili da se poveća raspoloživi dohodak i da se na taj način smanjivanjem poreza na dohodak ili smanjivanjem neoporezivog dijela dohotka povećaju plaće. Na taj način doda još jedan dodatak i pojačaju svi ovi napori koje poslodavci čine u povećanju plaća sa ukupnim rezultatom da ljudi dobiju veće neto plaće i da onda u stvari sami upravljaju svojim dohotkom i na taj način se suprotstavljaju rastu cijena birajući što će kupiti i gdje će kupiti. Tako da ja bih u ovom trenutku recimo mislim da bi jedna od dobrih mjera bila i da se protiv i rasta cijena djeluje i smanjivanjem poreza. Između ostalog i zato što je rast cijena o kojem govorimo i koji se zbivao proteklih 12 ili 14 mjeseci bio jedan od razloga za rast prihoda državnog proračuna kroz rast prihoda od poreza na dodanu vrijednost, a rast plaća o kojem su odlučivali poslodavci je bio izvor rasta poreza na dohodak za jedinice lokalne samouprave. I vjerujem da bi se u cijelom tom kontekstu moglo naći prostora za ovakav potez. A ne mislite li, kao bivša šefica državnih financija,
da bi zapravo smanjivanje poreza na dohodak kao jednog od ključnih prihoda jedinica lokalne samouprave trebalo kompenzirati nekim drugim porezima. Recimo da se kapital oporezuje više, odnosno onaj rentijerski kapital, prvenstveno mislim na nekretnine, ali nazovimo to sad bogatstvo ili ne znam, nekim trećim nazivom. Pa u tom kontekstu ja u stvari mislim da je porezni sustav uvijek treba promatrati kao cjelinu. I to je naročito zadaća ljudi koji vode poreznu politiku i da tu cjelinu poreznog sustava i cjelinu poreznog tereta treba usklađivati kako sa potrebama konkurentnosti zemlje, a tako naravno i sa socijalnim kriterijima o kojima država uvijek mora voditi računa. Na generalnoj razini sigurno porezni teret treba smanjivati jer je to dobro za konkurentnost našeg gospodarstva, a u ovom trenutku je isto tako dobro i za raspoloživi dohodak stanovništva. Uvođenje novih poreznih instrumenata kojima bi se oporezivale neke pojave koje država procjenjuje neprimjerenim, neadekvatnim ili jednostavno zato što je došlo do protoka vremena i promjena na tržištu i dogodile su se i pojavile su se neke pojave kojih prethodno nije bilo, je sasvim jedan, rekla bih, uobičajeni zadatak u okviru rada Ministarstva financija i ja vjerujem da će oni o takvim stvarima razmišljati. Ako se neki porezni oblici, dakle porezni oblici, neki se mogu povećavati, neki se mogu smanjivati. Vezano je to naravno uz način na koji se procjenjuje što je za državu ekonomski dobro i što je socijalno poželjno. Tako da ništa u poreznom sustavu nije, rekla bih, nije izuzeto od potrebe da se razmatra i da se različite vrste poreza međusobno usklađuju. Dakle, ja kao u ovom trenutku predstavnik kompanije ne bih se svakako zalagala za povećanje poreza na dobit, ali bih sasvim sigurno rekla da Ministarstvo financija... On nije ni nizak. On nije niti da. Nizak, ali bih sasvim sigurno rekla da Ministarstvo financija ima pravo procijeniti osobine gospodarskog trenutka, društvenu strukturu u zemlji, odnose između različitih segmenata društva i ekonomije i tu pokušati postići neki kvalitetan balans. A da ne ubije vlastitu supstancu ujedno, a s obzirom da je Hrvatska turistička zemlja. Jasno nam je, taj iskorak ćemo još čekat. Međutim, za kraj bih vas molio samo kratki komentar. Nije samo Podravka za prošle godine poslovala dobro. Manje više svi značajni poslovni sustavi u zemlji su iskazali dobre rezultate. Unatoč svim tim izazovima koji su u prošle godine postojali od veljače pa nadalje. Jer to je neki znak optimizma. Vidjeli smo jučer da je gospodarstvo zapravo na godišnjoj razini raslo preko 6%. Jer to je neki znak optimizma. Što vi očekujete sad u narednih godinu dana? Pa potpuno je nemoguće da se iskazuju pozitivne stope rasta BDP-a, a da to u stvari nije rezultat dobrog poslovanja onoga što nazivamo gospodarstvo. Jer jedne od strana na koji tumačimo i razumijemo BDP, on je također ono što mu kaže dodana vrijednost. A elementi dodane vrijednosti su rast plaća, rast dobiti poduzeća, rast kamata, rast prihoda od kamata i još nekih drugih. Ja mislim da je naravno dobro što naše gospodarstvo raste. Mislim da je u ovim teškim okolnostima i neizvjesnim okolnostima u globalnom gospodarstvu Hrvatska ima nekoliko dobrih aduta koje možda druge zemlje nemaju. Jedan od njih je dobra likvidnost financijskog sustava i relativno niska zaduženost i našeg poduzeća i stanovništva. Dakle, tu postoji jedan prostor za financiranje brojnih investicijskih projekata.
i ta dobra likvidnost će vjerojatno osigurati da će postojati jedan sporiji proces dizanja kamata kod nas nego drugdje. Drugi dio tih naših aduta su svakako bespovratna sredstva iz europskih fondova. To je ogroman novac koji, s obzirom na veličinu naše ekonomije, mora imati snažan utjecaj i naravno što ga brže budemo trošili, to će i ovdje gospodarski efekti biti dobri. Mi smo danas dio jedinstvenog tržišta, prema tome i ovi rezultati koji ostvaruju naše kompanije, pa i Podravka, i u njima se u jednoj mjeri reflektiraju i pojednostavljeno poslovanje na zajedničkom tržištu, jer smo dio tog zajedničkog tržišta. Tako da mislim da su generalno perspektive hrvatskog gospodarstva dobre i ono što u stvari o čemu mi razgovaramo je kako još pridodati konkurentnosti, kako pridodati produktivnosti. Dakle, da ono što proizvodimo, proizvodimo jeftinije. Zadaća je to tvrtki i menadžmenta, ali svakako i države. Ali svakako i države i to nas onda vodi u teme o kojima već dugo raspravljamo. To su reforme, kako to gospodarsko okruženje učiniti jeftinijim, kako bi taj naš proizvod bio još jeftiniji. Sa reformama, pretpostavljam, niste zadovoljni? Ili tempom, brzinom? Ja bih ih podijelila u stvari u dvije skupine. Jako su dobri događaji koji su se dogodili početkom godine, ulazak u šengenski prostor i eurozonu. Na razini pojedinaca šengenski prostor će možda dati i pokazuje kratkoročno brže efekte i rezultate koje mi svi kao pojedinci i kao kompanije vidimo. Eurozona daje nesporno jedan okvir stabilnosti i nekako tu gospodarsku stabilnost cementira. Ono što bih barem ja voljela je da institucionalne reforme idu brže. U tom dijelu naravno da potezi digitalizacije i korištenja suvremene tehnologije za pristup javnim uslugama su dobri. Ali za snažniju produktivnost, za brži rast produktivnosti, što je glavni u stvari razlog nekog našeg zaostajanja za drugim bivšim socijalističkim zemljama, bi bilo jako dobro da i institucionalne reforme idu brže. Gospođo Dalić, hvala vam lijepo na gostovanju i ovom razgovoru. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti.